Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u emisiju Lokalno. I danas vam donosimo lokalne teme iz Virovitičko-podravske županije. Veći dio emisije posvetit ćemo općini Pitomača koja ovih dana obilježava, odnosno slavi blagdan Svetog Vida zaštitnika općine, pa ćemo u emisiji najaviti nekoliko događanja. Uz to pripremili smo i nekoliko zanimljivih priloga. Ostanite s nama. Četvorica hrvatskih branitelja iz Virovitičko-podravske županije nakon 26 godina čekanja konačno su uspjela riješiti svoje stambeno pitanje. Nedavno su im stigla rješenja o stambenom zbrinjavanju. Evo priloga. 30%-tni ratni vojni invalidi Josip i Mato Bošnjak iz Crnca nakon 26 godina čekanja dobili su rješenje o stambenom zbrinjavanju i kredite za dovršetak izgradnje svojih kuća. Time će, iako su svoje stambeno pitanje već riješili, moći dodatno poboljšati uvjete stanovanja. Danas sam dobio potporu u iznosu za koji vjerujem da ću moći završiti stambeno pitanje, odnosno završiti kuću. Da se možemo komotno sa svojom obitelji osjećati kao u svojoj kući. Dobio sam kredit za poboljšanje uvjeta, ali ja sam već kuću napravio, tako da sam dobio puno manje nego što bi dobio da nisam napravio kuću. Ali dobro, hvala Bogu i na tome. Mogu vam reći sam da sam sretan, jer nakon 26 godina stvarno to je, da je bilo prije, bilo i puno bolje, ali nije bilo. Podjelama kredita i rješenjima o stambenom zbrinjavanju u Virovitičko-podravskoj županiji unazad godinu i pol ta rješenja je dobilo ukupno 19 hrvatskih branitelja, a još 214 ih je na listi čekanja. Na listi stambenog zbrinjavanja za cjelokupno ministarstvo nalazi se 11.329 zahtjeva, što je nekakav optimalan rok, otprilike 9 godina, da se riješi. Nažalost, nismo u prilici i nemamo na dispoziciji stanova, ali evo kroz kredite za uređenje, adaptaciju, dogradnju ili kroz financijsku potporu za kupnju ili izgradnju prve nekretnine za branitelje koji su, evo kao gospodin Poljanac, maloljetni, ušli u domovinski rat i dali doprinos, ta financijska potpora je nepovratna. Primjenom novog zakona o hrvatskim braniteljima i članovima njihovih obitelji došlo je do znatnog pomaka u brzini i kvaliteti rješavanja ovih braniteljskih problema. Rješavamo te nagomilane probleme, a najteži su oni sa 20-30% koji godinama nisu bili u obradi i nisu bili riješeni. Nadam se da ćemo u narednom periodu, s obzirom na kapacitete koje postoje sada i na novi zakon, to brzo i kvalitetno rješavati. Ima niz pomaka kroz rješenja, nažalost, i kroz potrebu i za jednokratnim financijskim potporama. Naša je projekcija i priprema da bi ove godine mogli riješiti 30 do 35 stradalnika Domovinskog rata. Evo, danas ovom podjelom smo upriličili 480 tisuća kuna u okviru naše županije da će se kroz kredite dodijeliti. Uvijek tu ne računamo vrijednost stana. Iako je rok za rješavanje stambenog pitanja hrvatskih branitelja 9 godina, svi oni koji još čekaju taj komad papira bili bi zadovoljni kada bi se to dogodilo i prije. Mjere koje ministarstvo poduzima jamče da će u predviđenom roku kvalitetno osmišljenim modelima riješiti sve zahtjeve. Ostajemo i dalje na braniteljskoj tematici. U Slatini su nedavno dvojica hrvatskih branitelja, vukovarskih branitelja, predstavila svoj film i knjigu u kojoj opisuju, odnosno dvije knjige u kojima opisuju svoje vukovarske dane. Bila je ondje i naša ekipa i naravno snimila prilog. Na tri kontinenta u 148 prikazivanja nekoliko tisuća gledatelja do sada je vidjelo glazbeno-scenski spektakl Bitka za Vukovar. Dvojica autora, ujedno i vukovarski branitelji, na ovaj projekt odlučili su se zbog činjenice da se sve češće zaboravlja što za Hrvatsku znači pobjeda u Domovinskom ratu. Vidljivo je da u Domovinskom ratu se jako malo zna, pogotovo mladost. Knjige smo napisali da se nikad ne zaboravi, što se ne zapiše, što se ne snimi, nije se nikad dogodilo. Poglavito zato što hrvatski branitelj u prosjeku umire sa 51 godinom, dakle statistika neumoljiva. Ovim putem pozivam sve hrvatske branitelje, Slatine, okolice i gdje god dolazimo, da pišu svoja sjećanja, da pišu knjige, da snimaju dokumentarce, da razgovaraju sa školama, da uče djecu, dakle, u Domovinskom ratu što je to bilo, kako nam ne bi drugi pisali povijest. Povijest koje su svjedočili sada promiču diljem Hrvatske. Na našu inicijativu doveli smo dva vukovarska heroja sa svojim filmovima i promocijom knjige i filma.
Radi se o tome što je dosta nas, među kojim sam i ja, bili smo vukovarski branitelji, gdje imamo dosta i ranjenih i dvojicu poginulih i to smo posvetili našim suborcima. Osim prikazivanja filma, slatinska publika mogla se upoznati sa fotografijama iz ratnog Vukovara, koje na najbolji način prikazuju s čime su hrvatski branitelji raspolagali u odnosu na nadmoćnog neprijatelja. To su naši prijatelji, gospodin Markuš i gospodin Plavušić, donesli svoje ratne fotografije gdje pokazujemo kako smo mi naoružanje imali za vrijeme rata i s kakvom velesilom smo se borili, a mi smo bili totalno bez naoružanja. Autori filma okupljenima su govorili o svojim iskustvima tijekom obrane Vukovara, ali i o potrebi upoznavanja mladih o Domovinskom ratu, najvažnijem razdoblju hrvatske povijesti. U školskim udžbenicima inače ima 7 stranica sa nekoliko fotografija, što smatramo vrlo izuzetno malo, jer nije nam jasno zašto je to tako. Zaista, naša mladost, naša djeca imaju iz čega biti ponosni, imaju iz čega crpiti snagu. Dovoljno samo znati da mi u Hrvatskoj uopće nemamo junaka Domovinskog rata. Uz film i izložbu ratnih fotografija predstavljene su i dvije knjige koje su pisane na svjedočanstvo autora ovog glazbeno-scenskog spektakla, a najavljeni su i novi projekti, sve u cilju širenja istine o Domovinskom ratu. Ove godine krećemo sa prvim ratno igranim filmom Šesti autobus u režiji Eduarda i Dominika Galića. Dakle, prvo igrani ratni film o Vukovaru i 6 epizoda, znači ratni serijal, u kojem će biti nas 7 vukovarskih branitelja kao asistenti da pokušamo što zornije prikazati kako je to bilo, kakvi su to bili dani Domovinskog rata i same bitke za Vukovar. Slatinska publika, među kojom je bilo i vukovarskih branitelja, ovim je događajem još jednom posvjedočila da njegove vrijednosti proizašle iz Domovinskog rata i neizmjernu hrabrost hrvatskih branitelja. Kako sam i najavila na početku emisije, Pitomača ovaj tjedan slavi blagdan Svetog Vida, svoga zaštitnika, pa će tijekom cijelog tjedna biti zanimljivo u tome kraju. Mi u nastavku emisije donosimo najave nekih zanimljivih događanja. Ostanite s nama. Pitomački kraj poznat je i po dugogodišnjoj obrtničkoj tradiciji, a što sve vrijedne ruke na tom području rade i izrađuju, već godinama prikazuju na izložbi usluga i proizvoda. Ove godine će to biti 10. izložba, 14. lipnja će se održati. Više o izložbi reći će mi moj prvi večerašnji gost, gospodin Mladen Balić, predsjednik Udruženja obrtnika općine Pitomača. Dobro mi došli. Bolje vas našao. Evo, najavila sam 10. izložba svega onoga što obrtnici i poduzetnici u Pitomači rade. Biće u četvrtak. Što ćete sve pokazati? U četvrtak, da, to je sada već 10. jubilarna. Kako i sam naziv kaže, riječ je o izložbi, ne o nekom sajmu. Stalno imamo neka očekivanja da to bude veće, šire i značajnije. Međutim, imamo u okolici, odnosno u Virovitici, imamo Viro Expo, pa mislim da nema potrebe nešto sad specijalno se proširivati, a i prostor u kojem mi izlažemo je prilično ograničen, tako da nastojimo u prostoru kojim raspolažemo napraviti nekakve eksponate minimalne, tako da se firme samo pojave, da se malo družimo, vidimo šta se dogodilo na poslovnom planu u proteklu godinu dana. I tako, to je jedna prilika da se ljudi malo bolje upoznaju, steknu, razmijene neka iskustva svoja i tako. Uvijek se na druženjima dozna što drugi radi, a može se primijeniti i u svojem poslovanju, je li tako? Pa da, problemi koje imaju firme i obrti i OPG-ovi, oni su u velikoj mjeri isti ili slični, tako da neko kojim izrada poslovnog plana svakako je slična u svima. Neke financijske situacije, odnosi sa bankama, to je isto jako zanimljivo. Manje firme i početnici brže i lakše steknu iskustva ako im neki kolega koji je to već prošao objasni, tako da se evo, ne zamaraju previše. Mislim da u principu jedna razmjena iskustava i upoznavanje šta netko radi je dobro znati. Imali smo na samim početcima situacije da jednostavno ljudi nisu, oni znaju da postoji nekakva firma, a šta oni rade konkretno, to začudili su se. Evo kad
kad bi čovjek ispričao šta oni sve rade, gdje izvoze, kakve tehnologije imaju, tako da su svi ostali zatečeni, pa su onda vidjeli šta rade, neka su iskustva primijenili kod sebe. I što se sve može u jednoj maloj sredini raditi i kako se može napredovati? Da. Vi to sve pobrojite i u ovakvom katalogu, ovo je od prošle godine, da. Novi se još tiska. Novi se tiska, da. Biće do četvrtka će biti. Tu su dakle pobrojane sve tvrtke koje su na području općine Pitomača i koje će izlagati na ovoj izložbi. Ja bih voljela da nabrojimo one koje su najvažnije za općinu Pitomača i koje najviše recimo zapošljavaju. Ja se zahvaljujem na tom pitanju. Meni je drago iskoristiti ovo vrijeme predstaviti tvrtke koje se nalaze u Pitomači i užoj okolici, koje izlažu na našoj izložbi. A riječ je stvarno o zanimljivim tvrtkama, tako evo možemo prolistati malo katalog, ako nije problem. Mm-hmm. Evo imamo tvrtku DH Plastenici, to je tvrtka koja proizvodi plastenike, kao što ih naziv kaže, ali ih izvozi i u Austriju, i u Bosnu, i u Srbiju. Imaju jako zanimljivu tehnologiju, jako dobro riješene sustave grijanja unutra i ostale tehnologije, ja se sad u to baš ne razumijem, a tvrtka ima oko 15 radnika i jako je jedna dobra i kvalitetna tvrtka, u stvari riječ je o obrtu. Jel? Primjer dobre prakse. Sad zanimljiva jedna situacija, imamo tvrtku Herbas, možda najzanimljivija tvrtka u cijelom katalogu, oni proizvode strojeve za preradu biljaka, uglavnom ljekovitog bilja, sušare za duhan i za čak evo za meso, jel? I proizvode kotlove na biomasu, jel? Oni izvoze, evo, mislim u prijateljskim odnosima sa direktorom, oni su sada na kanarskim otocima, jel? Zamislite jednu veliku ogromnu liniju napravili, a izvoze praktički u nekih 30 država. A niko tu rijetko tko zna, mimo tog uskog, zna za njih, da. Uskog. Tvrtka je jako zanimljiva, imaju 7-8 inženjera i jako kvalitetno rade. Koliko ukupno zapošljavaju? Mislim oko 38-40 ljudi. Tako. Evo, od njih stvarno se može jako, jako puno naučiti. Oni bi mogli da samo oni nastupe, njihova jedna linija bi zauzela cijelu tu našu dvoranu, tako da će oni nastupiti samo sa nekim malim strojem i eventualno prospektom i tako. Jel? Dobro. Evo, tu imamo isto iz okolice jednu tvrtku Karas koja proizvodi pribor i naprave za vuču, opet nešto specifično što rijetko od nje možete kupiti. Znači oni rade po narudžbi nekakve specijalne sajle, specijalne dizalice i tako, i nekakve elemente za poljoprivredu. Elektroinstalacije Štefanić, on je možda i u Virovitici poznat, to je firma koja prodaje elektromaterijal i radi instalacije uglavnom u pogonima. Elektroinstalacije u pogonima gdje imaju nekakvi specijalni zahtjevi i to vrlo mali broj tvrtki može odraditi. On je isto dosta dobro kadrovski. Pretpostavljam da onda ne rade samo na ovom području, nego i šire. Rade i šire, da. Dobro. E sad tu jedna jako poznata tvrtka, Rasko, koja opet nas izvoznik. Isto uvijek prati. Evo sada čisto možda informativno. Tvrtka Rasko je lani nominirana, odnosno ove godine, za najpoduzetnika sa područja bivše države. I ušli su top 5 firmi, jel? Što je prilično, mislim da je Rimac pobjedio ove godine, ali evo, biti u takvom jednom društvu je svakako uspjeh. Iskustva koja ima Rasko se mogu primijeniti uglavnom na sve druge firme. Od samog nastupa na sajmu, sada su oni baš bili u Minhenu, proizvodnje novih strojeva, implementacije novih tehnologija, odnosa sa kadrom, tako da evo, praktički većina firmi od tvrtke Rasko se može ugledati u svim segmentima. Kako treba raditi? Da. Gospodin Franičević, direktor firme, on je i održi on tu i tamo neko predavanje nama i tako da, evo, svede se sve na nekako druženje. Evo. Dobro. Evo, sada imamo jednu zanimljivu opet tvrtku, AMP, znači Alumontaža Pitomača, 10 zaposlenih koji rade velike objekte i praktički prisutni su isto na području cijele države. Jel? Sa ove stranice, sad je riječ o nekim trgovcima, spomenuo još tvrtku Metaplast, koja također proizvodi plastenike, ima nekih 30 zaposlenika, a uglavnom radi, sad jedne ogromne poslove su dobili u Sloveniji. Jel? Tako je.
Mogli bismo tako nabrajati, do sutra tako, tu je ali, i Spider grupa, oni da, su čini mi se nekako najpoznatiji što da, se tiče Pitomače, puno OPG-ova, poljoprivredna proizvodnja je zastupljena također. Pa evo, mislim da sam sa ovim 5-6 firmi koje smo spomenuli uistinu pokazali da je riječ o stvarno zanimljivim tvrtkama, pa evo pozivani ljude da malo navrate vidi što oni rade. Jel? Tako je, mogu svi zainteresirani doći vidjeti i upoznati se da, s ovim pitomačkim poduzetnicima. Da, evo, ove godine možda, mislim ulaz je besplatno normalno, a ove godine ćemo staviti nekakve igraonice unutra, jel? Tako da ljudi se mogu baciti na stolni tenis, odigrati partiju stolnog nogometa, ili igrati na pikadu, tako čisto da pokažemo da, da se malo mogu i opustiti jel, u te dane. Opuštanje i zabava, ipak su to dani općine kad se treba slaviti. Koliko je uopće poduzetnika na području općine Pitomača koji evo, posluju, ne znam hoće li svi biti na vašoj izložbi, ali i kakvo je stanje, bilježite li neke pozitivne pomake, je li prošla konačno ova gospodarska kriza? Pa gospodarska kriza je prošla i to sada već godina dana je to puno, jel? Mi smo lani radili analize podataka. U principu imamo situaciju da bilježimo značajan rast i prihoda i broja zaposlenih. To su podaci koji su na bonitetnim kućama objavljeni sa 31.12. Jel? Nažalost, još nisu objavljeni podaci za 2017. godinu, mada je već 6. mjesec. Jel? Da. Tako da je evo, dosta se kasni. Ali po pričama i ovako razgovorima mislim da je opet trend rasta. Jel? Kako u broju zaposlenika, tako i u ukupnim prihodima. Mi smo napravili analizu za nekih 35 tvrtki i evo čisto možda informacija, te tvrtke zapošljavaju 647 djelatnika lani, jel? Bez tvrtke Rasko koja sama zapošljava nekih 300. Tako da u principu neki broj djelatnika na samoj općini je u ovim promatranim tvrtkama negdje oko 1000. Šta nije malo. Jel? Jasno. Ma u cijeloj Europi su mala i srednja poduzeća temelj gospodarstva, tako da treba svakako na tome raditi. Prije nego što smo počeli snimati ovaj razgovor, rekli ste mi radna snaga je problem, to se ponavlja već godinama, možemo reći, od kako su ljudi počeli iseljavati. Je li stvarno problem što su otišli oni koji su nešto vrijedili ili je neka drugačija priča? Pa vidite kako mi na našim druženjima prenosimo pozitivna iskustva, tako naravno upoznajemo se i sa negativnim iskustvima. Ono što sada većinu tvrtki brine, to je odljev radne snage, ali možda ne toliko odljev samog broja radne snage, nego odljev kvalitetne radne snage. Evo. Dakle, tu je jedan problem koji teško da se može lokalno riješiti. Svakoga firma pokušava na nekakav način ispraviti ili barem ublažiti. Tako da mislim, u ovim podacima nisu izražene neto primanja, jel? Ali mislim da su i ona značajno porasla uz protekle 2 godine. Jel? Što znači značajno? Pa postotno, vidite, postotno je to, teško mi je govoriti za podatke koje ne znam, ali... Mislim da je rast plaće od 20-30%, da je to značajan rast. Jel? Sad, neko ko ima malo, možda mu ga to nećemo donijeti odlog. Međutim, ljudi ne odlaze u prvom redu zbog plaće. Imate vi i neke druge razloge zbog čega ljudi odlaze, nego općenito, jel, donijeli su odluke da odu vani. Naravno, svako ima pravo birati svoj put u životu, ali evo ono što mi sad tu pokušavamo napraviti, to je barem na nekakav način odgovoriti na tu situaciju. Pa evo smo napravili jednu anketu kako bismo već kod 8. razreda pokušali roditelje i djecu informirati o mogućnostima. Jel? Ne želimo nikako sudjelovati u donošenju odluke što će ko upisati, što će ko biti u životu. Jel? Ko želi biti pilot, neka bude pilot. Jel? Ali evo, želili smo predstaviti ono što se trenutno nudi, odnosno ono što privrednici sa našeg područja mogu ponuditi osmašima. Jel? A mogu im ponuditi oko 35 stipendija za zanimanja
koja trenutno nedostaju. Dakle, tvrtke to su koje? Pa nabrojit ću ih, ali želim reći, to su tvrtke koje ne žele mislim, ne mogu odgovoriti na to da mu fali radnik sada, pa će ga odmah naći. On je spreman, pa ja konkretno, 3-4 godine ulagati u tog čovjeka, da bismo dobili, ne mogu reći iskusnog majstora, nego da bismo dobili potencijalno iskusnog majstora. Jel? Dakle, to i svaki onaj učenik koji se odluči prihvatiti takvu stipendiju, on će imati još jednu dodat uz taj novac koji će dobiti. Mislim da je to od 300 do 1200 kuna, ovisno o nekim parametrima. Jel? On će dobiti jednu sigurnost, jel? I za obavljanje prakse, i pa i ako uđe u neke probleme, evo, ako ste u nekoj firmi, ako ste član neke firme, ja vjerujem, i ako ste korektni, i ako ste dobar učenik, ja mislim da će svaka firma i pomoć takvom učeniku. Jel? U nadi da će svoju budućnost, bar, i da će i tvrtka graditi svoju budućnost na njemu. A sad, to su stipendije koje od sljedeće školske godine namjeravamo. Da, mi sada već to namjeravamo dati. I baš na toj izložbi ćemo posebno predstaviti načine na koji učenici mogu ostvariti tu stipendiju, te koje će im firme dati za koja zanimanja. A generalno ovako, da sad ne oduzimam vrijeme i da ne imenujem određene firme, generalno to su riječ o deficitarnim zanimanjima. Mislim da je zanimanja su metalnog, drvnog, građevinskog smjera, pa čak su tu i fakulteti, spremni smo stipendirati studente. Isto tako strojarskog, mislim, ali evo, imate jednu situaciju da puno ima studenata, a tvrtke nisu baš spremne stipendirati svakakve studente. Znači, fair u svakom slučaju, strojarstvo u svakom slučaju, jel, elektrotehniku, drvnu industriju, kemiju, jel. Tako da, evo, ono opće poznate i priznate fakultete. Jel. Vi se bavite proizvodnjom namještaja, vama također nedostaje ove kvalitetne radne snage. Je li se s tim možda, vjerojatno se trebalo početi prije da se planski razmišljalo koji nam kadrovi trebaju, ne bi došlo do ovoga da ih sada nemamo. Virovitički cijeli kraj, ne samo Pitomača, poznat je po drvnoj industriji, a učenika je u tim zanimanjima sad koliko? Pa po mojoj informaciji u razredu možda griješim, jel? Ispod desetak. Jel? Tako da, ali je i to problem, jel? Od tih desetak, nažalost, neki od njih neće moći raditi u drvnoj industriji, ali drvna industrija je specifična, pa imate učenike koji idu po posebnom programu, jel? A kad ih pošaljete na liječnički, onda doktor napiše da on jednostavno ne smije raditi sa opasnim oruđem, i tako da onda on jednostavno u principu jako teško se može zaposliti u drvnoj branši. Ali, kažem, nije to sad samo problem drvne branše, nego to je problem općenito onoga što tržištu treba i onoga što se školuje. Jel? Pa i situacija je sljedeća, trenutno se u Pitomači, mislim, može, ali samo u Pitomači, to je jedno malo mjesto, jel? Može zaposliti, promptno ove firme mogu zaposliti odmah u narednih 10 dana sigurno 50 ljudi. Jel? I u isto vrijeme na birovu imate nekoliko puta više. Jel? Međutim, to nisu ti ljudi koji po znanju, vještinama ili po profesiji koji jednostavno koji se mogu zaposliti. Jel? I tu je sad jedan problem, država tu pomaže, pa tako da imate neke programe stručnog usavršavanja i programe, mislim, neke kvalifikacije, ne znam. Tako gdje država stvarno dosta pomaže tim osobama, međutim, to je uvijek ono pitanje da li je neko sposoban za nešto kvalitetno iznijeti. Jel? Pa tu ću se dotaknuti ovih, evo, to smo isto malo pričali, plaća u privredi, često čujemo po forumima kako su plaće minimalci, kako je to sve teško. Ja, evo, bar iz mog iskustva, a mislim da znam puno ljudi, mogu odgovorno tvrditi da nijedan majstor nema minimalac. Jel? Da pače da ima puno veću plaću od nekakvog minimalca. Jel? E sad je pitanje, neko ko radi određenoj poslu u određenoj branši dugi niz godina, a nije sposoban samostalno izdjeti neke zahtjevnije poslove, on je u stvari pomoćni radnik. Jel? A pomoćni radnici, kao što sami znate, nisu nigdje nešto sad specijalno dobro plaćeni. Jel? Mm-hmm. Možda jesu, ne znam, u sezonskim poslovima u Njemačkoj na branju, ne znam, Jagoda i tako, ali jednostavno to je tako surovo. Dakle, svima treba
majstora ili onih ljudi za koje tvrtke procijene da će možda biti dobri majstor. Dakle, vi ste spremni nagraditi kvalitetu i trud onoga koji radi kod vas. Pa kažem, ne bi ovo vrijeme koristio za moje osobne poglede, ali većina vodećih ljudi tvrtki je spremna, evo kažem, pa od samih tih stipendija. Iskustva, evo ja vam mogu reći jedno iskustvo renomirane tvrtke koja nudi stipendije za elektrotehniku i strojarstvo, ali djeca neće upisati elektrotehniku i strojarstvo zato što znaju da tamo su kriteriji jako veliki. Jel? Ne možete proći elektrotehniku i strojarstvo ako ne učite, ako niste jako pametni. A s druge strane, u isto vrijeme možete završiti nekakve fakultete ili više škole gdje ne morate učiti i ne morate biti nekakav specijalan lumen. E sad, to je jedan sukob totalnih potreba i onoga što, i mogućnosti, i jednostavno tvrtke procjenjuju što će oni stipendirati. Jel? Jasno. Evo, ovo je možda prilika i da pozovemo sve učenike sad osmih razreda koji završavaju, ne znaju još što odabrati, da dođu u četvrtak u Pitomaču na pa vašu izložbu. Pa da, evo da dođu, evo mogu odigrati stolni tenis, mogu odigrati stolni nogomet, jel? I mogu se informirati koja su to zanimanja i što im u stvari tvrtke nude. Jel? Ja, mislim, bili smo mi na predavanju u školi, pa iskreno imam par kolega koji imaju djecu u školi i oni to, mislim, da su vrlo malo zapamtili, pa evo, pozivam ih ponovo da dođu u četvrtak. Jel? Evo, osim njih pozivamo naravno i sve zainteresirane da posjete vašu izložbu i da vide što sve Pitomača ima i što može pokazati. Ja vam se zahvaljujem na dolasku u emisiju, naravno i Plava televizija doći će na vašu izložbu, pratit ćemo i dalje ono što radite. Evo, ja vam se zahvaljujem na pozivu i mogućnosti da evo, u kratkim crtama predstavim našu izložbu, neke tvrtke i pozovem ljude da nas posjete. Evo. Hvala još jednom, vidimo se u Pitomači. Hvala vam. Pitomača je i zavičaj poezije primamljive za uglazbljivanje kako su stvarali velikani stiha Petar Preradović i Drago Britvić. I ove se godine, 26. put za redom, u Pitomači održava i festival pjesme Podravine i Podravlja, petak i subotu. Ali više o festivalu reći će nam direktor festivala, gospodin Rajko Stilinović. Dobro mi došli. Hvala na pozivu i lijepi pozdrav svim slušateljima Plave televizije i gledateljima. Naravno. 26 godina je već iza vas. Vi ste bili i onim samim počecima kada se festival osnivao. Kako je uopće došlo do te ideje da se u jednoj maloj Pitomači organizira i osnuje festival koji će evo, biti ovako velik? Jeste li onda mogli uopće zamisliti da ćete 26 godina doživjeti? Pa da, ono, 26 godina mlađe. Nažalost, evo, doktora nema koji je zapravo zapalio tu iskru među nama, idejni začetnik. I onda doktor nas, Marijan Jergović. Doktor Marijan Jergović, ali svi ga znamo kao doktor. Da. Da bi Pitomača mogla to iznjediti. Dakle, bilo je tu par probnih balona. Jedan je emisija Hrvatskog radija Tamburaško sjelo, kroz koji smo kroz organizaciju tih emisija pokazali umješnost organiziranja tih priredbi, pa je onda došla Kletijada gdje smo uspjeli pokazati da možemo krenuti u stvaranje novih pjesama, jer su te kljeti, odnosno pajdašije iz kljeti, dolazile na tu priredbu, pučku priredbu jednu, gdje su pokazali način na koji se u tom Aršanskom bregu, dakle u Pitomačkom vinogorju, slavi Martinje i gdje se već došlo do dosta novih pjesama, jer svaka ta klijet, svaka pajdašija imala je po nekog glazbenika, bio on školovan samouk, ali glazbenika koji su eto, radili nove pjesme, mi smo te pjesme pokazali i nakon nekoliko tih kletijada uslijedila je ideja da se osnuje glazbeni festival. Skromno počeli smo 1993. godine sa 12 pozvanih pjesama da se krene u kinodvorani u Pitomači. I očito da je to bila jedna dobra ideja, da je pala na plodno tlo, jer smo već iduće godine, dakle na festivalu koji je, zahvaljujući upravo spomenutom Dragi Britviću, proširio svoje ime u pjesme Podravine i Podravlje, jer na prvom od 12 pjesama 6 je bilo Podravino moja, Podravino lijepa, tak da smo proširili dakle temu pjesama, stihova i glazbenog izričaja na cijelu Podravinu i Podravlje.
I dakle, iduće godine s nama je bila i Hrvatska radiotelevizija, već smo bili u izravnom prijenosu. Tamburaški orkestar Hrvatske radiotelevizije oslavio ove godine 25 godina za redom nastupa na Pitomačkom festivalu. I velim, godina po godina, godina za godinom i festival je stasao u jedan od, po meni i po svim kritikama koje nas prate, u jedan od najznačajnijih festivala te vrste glazbe. Dakle, mi smo u rangu Krapine, Požege, festivala koji imaju daleko veću tradiciju i duži vijek trajanja. I odlični su festivali, jer evo, nama je drago da smo u tom društvu. Opravdali ste onaj početni entuzijazam, širili ste se iz godine u godinu, niste više u maloj kino dvorani, u velikoj dvorani, sportskoj dvorani osnovne škole ste sada. Ove godine više od 40 izvođača, dvije večeri. Je li tako? Ja ću nabrojati, ovdje imam popis tko će sve nastupati, to je večer novih pjesama, da. Malo ćemo o tome razdvojiti, reći ćete mi što će biti u svakoj večeri, ali evo, nastupaju u večeri novih pjesama Vid Balog, Nina Kraljić, Stjepan Jeršek, Štef, Hana Hegedušić, Podravski mužikaši, sve poznata imena podravske glazbe, Kajda, Stjepan Fortuna, Viktorija Kulišić, Dženka i Ravnica, Rajko Suhodolčan, Lucija Jakelić i Endrin Škrilak, Đuka Čajić, Ivana Marić, Mirko Švenda Žiga, Franjo Barić i Konačari, Mladen Medak Gaga i Blanka Došen, Stjepan Lah s novom pjesmom, Dragan Vlajnić i Šokci, Gordana Ivanjek, Kristijan Domović, Svirci moji, Tomislav Tišljar i Pero Rogan. Evo, to je koliko? 22 izvođača. 22. Nama je posebno drago na festivalu činjenica da ljudi koji su bili na A strani, a to su očito izvrsni vokalni solisti, koji su bili u šovima poput Voice-a, da nastupe na Pitomačkom festivalu, što sigurno diže ne samo kvalitetu izvođenja, nego nam diže rejting u smislu toga da mladi ljudi dolaze pjevati pjesme koje su ipak nastale na tradicijskom glazbenom izričaju. I stihove, tu su, evo, spomenuta Ivana Marić, koja je iz, znači, vokalne skupine Feminem, Hercegovka, koja će pjevati kajkavsku pjesmu, koja je izvrsno savladala taj tekst, koji će pjevati, tu je Lah, tu je Lucija Jakelić, Nina, Kraljić. Nina Kraljić. Dakle, tu su imena koji nisu ono u startu, dakle, po vokaciji izvođači te vrste glazbe koje se pjeva u Pitomači. Znači, mi samu vrstu glazbe proširujemo na način da se koristeći elementi tradicijske glazbe kraja uz rijeku Dravu stvaraju nove pjesme novog glazbenog izrečaja, tako da imamo tu vezano s to i jasno pojavu novih skladatelja koji su prepoznali da mogu svoj talent utkati i u tu vrstu glazbe. Ali spojili ste na festivalu i Kaj i što. Pitomač je najistočniji dio Virovitičko-podravske županije. Kajkavski se govori u Pitomači, pa je onda logično da i pjesme budu na kajkavskom, ali u Podravlju se govori i štokavski. Tako, imamo onu kajkavsku, dakle, kajkavsko narječje Zagorja, pa Međimurja, pa Podravine, odnosno Pitomačkog kraja. Dakle, tu je sve onako manja prisutnost onog ortodoksnog kaja, ali je tu onaj kaj koji je srcu drag. Tako da i koji lijepo zvuči u pjesmama. Tako, pa ja znam, meni isto kad pišem nekako na kajkavskom je lakše naći riječi jer ih imate, pak neko i ne razumije, vidi da to tu paše. Da. Ali kao Pitomač je ono, županija uvijek otvorenih vrata, ali svi koji dolaze, dakle, iz glazbene metropole, kroz ta vrata moraju ući i izaći, tako da smo na dobroj lokaciji što se tiče županije. I ono što je bitno da, dakle, sami taj, ne samo glazbeni, već i stihovni izričaj na festivalu, istinu povezuje sve krajeve uz rijeku Dravu. Dakle, ako ona uđe u Hrvatsku, dakle, u Zagorju, pa protiče kroz Međimurje, pa Podravinu, pa Slavoniju i na koncu Baranju, dakle, sve to će biti satkano i pjesmama na ovogodišnjem festivalu. Sve ćete nove pjesme završiti i na CD-u koji će naknadno biti izdan. Tako je, neće biti naknadno. Neće? Odmah, već je štanca. U ponedjeljak ga imamo u nakladi Croatia Recordsa. Se izdaje Nosad Zvuka, tako da želimo da ga bar 3-4 dana prije festivala već imamo i na raspolaganju da pjesme sažive. Budući je ocjenjivanje
pjesama koje se nagrađuju praktički završilo, jer nagrade su isključivo vezane uz tekst. Dakle, ustanovili smo nagradu Drage Britvić u spomen na velikana hrvatske uglazbljenog stiha, ali i jednog od najbitnijih čimbenika da je festival pjesme Podravine i Podravlja stasao u eminentnu glazbenu manifestaciju ovoga kraja. Dakle, onda nema nikakvog razloga da, obzirom da su ti tekstovi koji će biti nagrađeni ocijenjeni, nema razloga da mi pjesme ne pustimo ranije, budući nema onog tipa nagrade da bi forsiranjem određenih pjesama doveli u nepovoljni položaj ostale autore. Stoga mi je drago, evo, da će sad zvuka neće biti postprodukcija, nego dakle ide unaprijed. Croatia Records izdao i pjesme se mogu, dakle, čim on izađe van, vrtiti na radio postajama, a naravno i putem televizijskih kuća se mogu vrtiti spotovi koji su snimljeni. E tako ćemo i mi nakon ovog razgovora pustiti jednu novu pjesmu, neka to ostane kao iznenađenje našim gledateljima. Možemo li znati koje su pjesme nagrađene ili ćemo to ostaviti za festival? Ne, to ćemo ostaviti za festival, one su ocijenjene. Uh-huh. One su ocijenjene i sad je još samo onaj završni dojam izvedbe. Uh-huh. Bitan, dakle, ocjenjivački sud će nakon same izvedbe na bazi ocjena pridodati onaj dio umjetničkog dojma, kako se reklo, ali vjerujem da obzirom na brojane izvođače da će sve pjesme biti izvedene upravo onako kako su autori zamislili. Spomenuli smo već da su dvije festivalske večeri, u drugoj će biti ova večer novih pjesama. Što je prva večer? Prva večer je zapravo naša rođendanska čestitka 200. obljetnici rođenja Petra Preradovića. I to je onda retrospektivna večer pjesama koje imaju zavičajnu tematiku. Bilo one govorile o samom zavičaju kao pejsažu, bilo one govorile o ljudima tog zavičaja, o zvonima. Baš sam uzeo pišući scenarij, recimo ono da su zvona vrlo značajni dio spominjanja zavičaja. Od Britvićevih dubrovačkih zvona pa do zvona moga grada, a mi imamo i naša podravska zvona, evo, koja će biti izvedena. Dakle, u spomen na našeg velikana pisane riječi Petra Preradovića, mi ćemo zavičajne pjesme koje su bile izvađane na dosadašnjim festivalima izvesti u subotu, 21 pjesma ukupno, što u izvornoj izvedbi, a što u novim izvedbama koje, recimo, za ovo godišnje izdanje smo pripremili aranžerski. I ono što je bitno, da ćemo u izvedbi tih pjesama koristiti glazbala tradicijska, dakle imamo od Udruge cimbalista Hrvatske, od trija koji sastoji se od glazbala koji se tu izvode, narodnih sastava na tradiciji onog lengerovskog načina sviranja, pa do tamburaških sastava. Zavičaj će biti otpjevan od Zagorja, Međimurja, Podravine, Slavonije i Baranje. Dakle, sve ćemo to svesti u tu jednu večer za koju vjerujemo da će u svim posjetiteljima u dvorani i svima koji će biti uz nas uz izravni televizijski prijenos ili radio prijemnike pobuditi one uspomene na te festivale kad su te pjesme izvedene, jer neke su, evo, stare i 25 godina. I to su sad već sve poznate pjesme. Tražit će se, vjerujem, ulaznica više. Ima li još uopće slobodnih ulaznica? Ulaznica još ima u prodaji. Međutim, evo, mi uvijek ostajemo zahvalni svim medijima koji nas prate, pa tako i Plave televiziji. Dakle, po dvoje vjernih vaših gledatelja će moći podići ulaznice kako za prvu, tako i za drugu večer u direkciji festivala. Vi ćete način i izbora prepuštamo vama, ali dakle, ulaznice čekaju gledatelje Plave televizije. Evo, ovo nismo dogovarali, iznenadili ste me, pa evo, ja ću pozvati sve gledatelje da se javite nama u redakciju ili na e-mail adresu redakcija.plavatv@gmail.com ili na bilo koji drugi način, telefonski, prvi koji se jave, na dnu ekrana napisat ćemo brojeve telefona, pa oni prvi koji se jave, evo, dvije ulaznice za festival čekaju vas u Pitomači. Rajko, hvala.
hvala vam puno na dolasku emisiju i na predstavljanju festivala. Puno sreće naravno i u daljem radu. A mi emisiju nastavljamo s pjesmom koja će se izvesti na Pitomačkom festivalu. Ovo je premijera, spot Stjepana Laha i pjesme Ne sudite joj svirci. Pamtite li svirci, bol s njenih usana, kad pjevala se pjesma o kćeri ribara? Znala je već tada da zvijezda jutarnja povest će je tamo gdje neću biti ja. Bila nam je svjetlo stih naših pjesama, prvu našu ljubav ona je ubrala. Bila nam je vino i kruh i molitva, naša prva pričest i zadnja večera. Ne sudite joj svirci, ma nije jedina, što ukrala je sreću s naših pjesama. Pa ipak je i ona bar jednom ljubila. Ne sudite svirci, opraštam joj ja. Ne svirajte više tu pjesmu cigana, uz nju me je ona te noći ljubila. Skinite joj ime sa mojih usana, skinite ga pjesmom o kćeri ribara. Ne sudite joj svirci, ma nije jedina, što ukrala je sreću s naših pjesama. Pa ipak je i ona bar jednom ljubila. Ne sudite svirci, opraštam joj ja. Pa ipak je i ona bar jednom ljubila. Ne sudite svirci, opraštam joj ja. Ne sudite svirci, opraštam joj ja. I na kraju emisije je jedna nogometna tema. Pred vratima smo svjetskog nogometnog prvenstva koje uskoro počinje u Rusiji, a hrvatski su se navijači tom prigodom odlučili organizirati i osnovali klub navijača hrvatske reprezentacije. Poklonike su svoje potražili i u Virovitici, a prošli tjedan smo o tome snimili i prilog. 7 dana dijeli nas do nogometne euforije i ludila, a virovitički se navijači već pripremaju. Mi smo inače vjerni navijači već jedno 10 godina, od Njemačke, Mađarske, Austrije, u Poljskoj smo bili na europskom prvenstvu i Rusi nam je daleko. A za takve vjerne navijače osnovana je i udruga. Klub navijača hrvatske reprezentacije djeluje nešto više od tjedan dana. Potaknuti nemirima i sukobima na stadionima, odlučili su osnovati mirnu i pristojnu, ali glasnu navijačku udrugu. Osjetili smo, nas grupa građana smo osjetili potrebu da osnujemo jednu udrugu hrvatskih navijača. S obzirom na sve probleme koji su se događali prilikom navijanja i moram priznati sa bivšom udrugom navijača, osjetili smo potrebu da bi mi nešto novo i nešto novo da možemo pružiti hrvatskim navijačima. Posebno stavljamo naglasak na učlanjivanje navijačica, naših vjernih pratitelja, ajmo to tako nazvati, i djece.
Tako je svoje mjesto u novoosnovanoj navijačkoj udruzi pronašla i Izidora, jedna od rijetkih žena koja strast i ljubav prema nogometu gaji od djetinjstva. Članica udruge sam 3 dana, pa odlučila sam se dok sam vidjela da je Moco, Dražen Moslavac, ne, stavio na Face da bude u Virovitici udruga osnovana. Volim sport općenito i tako da nije mi uopće bitno u kojem se radi. Pogotovo hrvatsku reprezentaciju nije bitno jel se igra nogomet, rukomet, odbojka, nije mi to uopće važno. Članstvom u udruzi Izidora i drugi navijači mogu ostvariti i pogodnosti po pitanju nogometnih utakmica. Učlanjenje u našu udrugu nije samo ono platit ćeš 100 kuna godišnju kartu i to je to. Ne, mi pružamo, znači učlanjenjem, pružamo mogućnost da taj čovjek član uvijek dođe prvi do karte. A za nadolazeće svjetsko prvenstvo jedino je i važno imati kartu. Euforija kad je utakmica, srce tuče, bio sam na svjetskom prvenstvu u Njemačkoj, bio sam u Austriji, tako da to je stvarno poseban doživljaj. Stvarno, ko nije probao, čak ne morate ni na stadion ući. A onaj tko nema kartu, utakmice će zasigurno pratiti preko malih ekrana. Za reprezentaciju i izbornika Dalića, Virovitičani imaju samo riječi hvale. Apsolutno sam zadovoljan, nisam ni nezadovoljan zadnjim rezultatom protiv Brazila. Reprezentacija je naša odlična, ne dobro, nego odlična. Sad sve ovisi kako će se igrati, ne, malo sreće, malo protivnik. Tijekom svjetskog prvenstva, bez obzira na sve, važno je samo jedno. Budi ponosan. Moraš biti ponosan na Hrvatsku. To je to. Prvu utakmicu na prvenstvo hrvatska reprezentacija igra u subotu. Nadam se da će većina vas, poštovani gledatelji, biti uz male ekrane i pratiti naše Vatrene. Mi se ponovno vidimo za tjedan dana u sljedeći ponedjeljak, naravno u emisiji Lokalno. Do tada, lijep pozdrav!